Dragi učenici četvrtih razreda, sve vas lijepo pozdravljam. Moje ime je Sonja Purčar, a tema ove video lekcije je razvoj hrvatskog gospodarstva. Planirani odgojno-obrazovni ishod je sljedeći. Učenik opisuje stupanj i dinamiku gospodarskog razvoja cjeline i pojedinih dijelova Hrvatske po vremenskim razdobljima. Za rad i učenje potrebni su vam računalo ili mobitel, papir i olovka, atlas ili geografska karta. Video lekciju možete zaustaviti u svakom trenutku kako biste zapisali bilješku, riješili zadatak ili odgovorili na pitanja. Možete je vratiti na željeni slajd ili sadržaj kako biste ponovili i utvrdili naučeno. Dakle, na početku ponovimo. Što je gospodarstvo, kojim kriterijima određujemo veličinu, a kojim razvijenost gospodarstva, te na koji se način analizira gospodarski sastav stanovništva. U ovom trenutku možete zaustaviti video, zapisati vaše odgovore ili ih potražiti, a ja ću ih u ovom trenutku ponuditi. Dakle, gospodarstvo podrazumijeva skup ljudskih djelatnosti koje obuhvaćaju proizvodnju, razmjenu i potrošnju. Bruto domaći proizvod je ukupna vrijednost svih dobara i usluga proizvedenih u nekoj zemlji u jednoj godini, a upućuje na veličinu i snagu gospodarstva. Bruto domaći proizvod po stanovniku upućuje na razvijenost gospodarstva jedne zemlje te omogućava usporedbu s drugim zemljama i izražava se u američkim dolarima po stanovniku. Gospodarski sastav stanovništva podrazumijeva razvrstavanje stanovništva prema sektorima djelatnosti, odnosno granama gospodarstva. Možemo izdvojiti sljedeće čimbenike razvoja hrvatskog gospodarstva, to su položaj, prirodna osnova, povijesni razvoj i demografski procesi. Prvu skupinu čine geografski i prometni položaj države u cjelini, ali i njezinih pojedinih dijelova. Naime, dvojni geografski i prometni položaj na raskrižju transeuropskih koridora osiguravaju povoljne uvjete za razvoj gospodarstva Hrvatske. Uvjeti prirodne osnove su povoljni. Hrvatsku čine tri osnovne prirodne cjeline koje se međusobno nadopunjuju, to jest čine komplementarnost prostora, dakle panonsko, jadransko i gorsko područje. Pa dakle, raznovrsna klima, veliki udio teritorija u hipsometrijskoj kategoriji ispod 500 metara nadmorske visine, zatim plodno tlo u većem dijelu teritorija, veliki vodni potencijali i raznovrsne kulture koje osiguravaju primarne djelatnosti. Burni povijesni razvoj, česte promjene granica, kao i kasno ukidanje feudalizma i plansko gospodarstvo, te položaj Hrvatske i nemogućnost odabira strategije razvoja vlastitog gospodarskog razvitka, zatim ratna razaranja i štete, izravne i neizravne, negativno su se odrazile na gospodarski razvoj Hrvatske. Zatim demografski procesi kao starenje stanovništva, odnosno porast udjela stanovništva starijeg od 60 ili 65 godina, kao i emigracija ili iseljavanje stanovništva utječu na broj i strukturu radne snage, odnosno odnos aktivnog i uzdržavanog stanovništva. Riješite sljedeći zadatak. Analizirajte u tablici podatke o broju radno sposobnog stanovništva tijekom 2015., 2016. i 2017. godine, te odgovorite na pitanje kakvu promjenu zapažate. Dakle, analizirajući ove tri godine, uočavamo kako se smanjuje broj radno sposobnog stanovništva. Zatim analizirajte strukturni dijagram te odgovorite na sljedeća pitanja. Kakav je omjer neaktivnog i aktivnog stanovništva Hrvatske? Kakve su posljedice ovakve promjene mogu predvidjeti?
Dakle, odgovor je, omjer je nepovoljan jer je podjednak postotak neaktivnog i aktivnog stanovništva, a posljedice mogu biti nedostatak radne snage, povećanje troškova za mirovine i druge potrebe umirovljenog stanovništva, na primjer u domeni zdravstva i sl. Društveni odnosi i povijesni razvoj bitno su ograničavali položajne mogućnosti i potencijale prirodne osnove. U razvoju hrvatskog gospodarstva možemo izdvojiti sljedeća razdoblja i svako od tih razdoblja ima svoje trajanje, obilježja primarnog, sekundarnog i tercijarnog sektora, kao i regionalnog razvoja, te društveni kontekst u kojemu se odvija. Tako možemo izdvojiti predmanufakturno, manufakturno, manufakturno rano industrijsko, industrijsko i tranzicijsko razdoblje. U predmanufakturnom razdoblju, koje traje do sredine 18. stoljeća, dominirale su primarne djelatnosti na niskom razvojnom stupnju, jer se većina stanovništva bavila, odnosno živjela je od naturalne autarkične poljoprivrede. U panonskom području su najzastupljenije kulture bile pšenica, kukuruz i krumpir, a važnu ulogu imale su i stočarstvo i šumarstvo, kao i u gorskom području, a u jadranskom pak uzgoj tradicionalnih mediteranskih kultura i ribarstvo. Sekundarni se sektor temeljio na obrtničko-cehovskoj proizvodnji, manufakture su bile rijetke i malobrojne. Tercijarni sektor temeljio se na trgovini vezanoj za sajmove i malobrojne gradove, a u razvoju tercijarnog sektora prednjačila je Dubrovačka republika, koja je postala vodeća pomorska i trgovačka sila na Sredozemlju. U manufakturnom razdoblju, koje traje od sredine 18. do sredine 19. stoljeća, povećale su se razlike u razvijenosti između pojedinih dijelova Hrvatske, tako panonska i dio gorske Hrvatske unapređuju poljoprivredu, preradu sirovina i promet, dok Dubrovačka republika nakon gubitka samostalnosti, kao i Dalmacija koja je pod austrijskom vlašću, sve znatnije zaostaju. U panonskom području se je i najprije započela modernizacija ratarstva i stočarstva, koji su osiguravali veće količine proizvoda za tržište, ponajprije pšenicu i drvo, koji su postali važni izvozni proizvodi. U obrtničkim i manufakturnim radionicama prerađuju se sirovine i proizvode gotovi proizvodi, a u njihovoj strukturi dominirale su drvne, prehrambene, kožarske i staklarske radionice, odnosno one koje su se bavile primarnom preradom sirovina primarnog sektora. Razlika između obrtničkih i manufakturnih radionica je da je manufaktura radionica u kojoj se obavlja rad rukama, ali za razliku od obrtničkih radionica provedena je podjela rada, pa je time i veća produktivnost i specijalizacija. Napredak razmjene i uključivanje hrvatskih zemalja u tokove europske trgovine omogućile su prve parobrodarske linije i završetak Josefine i Luizijane. U manufakturno-industrijskom razdoblju, koje traje od sredine 19. do sredine 20. stoljeća, primarni sektor prolazi kratkotrajnu ekspanziju, ponajprije vinogradarstvo do širenja bolesti, zatim šumarstvo koje je drvnoj manufakturi i industriji osiguravalo sirovine, dok se u stočarstvu i ratarstvu uvode nove pasmine i sorte, čime se povećava produkcija poljoprivrednih proizvoda. Uz prve industrijske pogone razvija se i rudarstvo, dok se obrt polako gasi. U tercijarnom sektoru promjene se događaju izgradnjom željezničke mreže i parobrodarskih linija, zatim pojavom turizma i otvaranjem prvih banaka i štedionica. Regionalni razvoj obilježavaju nepovoljne prilike i politička podređenost.
U industrijskom razdoblju, koje traje od sredine 20. stoljeća, karakteriziraju ga procesi deagrarizacije, dakle napuštanja agrarnih djelatnosti, i deruralizacije, napuštanja sela i seoskog načina života, a sve to je potaknula nagla i planska industrializacija. Sama struktura industrije nije se bitno razlikovala od prethodnog razdoblja, odnosno strukture manufaktura, a prenaglašena urbanizacija i napuštanje agrarnih djelatnosti, odnosno sela i seoskog načina života, obilježila je regionalni razvoj. 90. godina započinje tranzicijsko razdoblje, a u tranzicijskom razdoblju, osim prijelaza na tržišno gospodarstvo, odnosno procese privatizacije, nužno je bilo provesti i modernizaciju tehnologije, odnosno infrastrukture, i uključiti se u svjetske tokove robe, usluga i kapitala. Na kraju ponovite naučeno i odgovorite na sljedeća pitanja. Dakle, opišite utjecaj prirodne osnove na razvoj gospodarstva Hrvatske, objasnite razvoj prometa unutar pojedinih razdoblja gospodarskog razvoja Hrvatske i odgovorite na pitanje na kojim djelatnostima se temelji razvoj gospodarstva u manufakturnom razdoblju. Također riješite dva zadatka za istraživanje. Opišite razvoj gospodarstva svojega zavičaja prema razdobljima razvoja gospodarstva Hrvatske i istražite što predstavlja grafički prilog, što je cilj projekta i tko ga provodi. Procijenite svoje razumijevanje teme gospodarski razvoj Hrvatske nakon učenja te ispunite upitnik za samovrednovanje. Označite u kojoj mjeri se slažete s tvrdnjama, u potpunosti, djelomično ili nedovoljno. Dakle, razumijem utjecaj čimbenika na razvoj gospodarstva Hrvatske, opisujem posebnosti razvojnih razdoblja gospodarstva Hrvatske, uočavam razliku u stupnju gospodarskog razvoja pojedinih regija Hrvatske po razdobljima i opisujem važnost pojedinih sektora djelatnosti u razvojnim razdobljima hrvatskog gospodarstva. Na ovom slajdu su izvori fotografija. Želim vam puno uspjeha u učenju i radu, dobre rezultate. Zahvaljujem na pažnji.